Put oslobođenja, put povjerenja. Još se ne stišavaju reakcije na objavljene radne materijale Centralne izborne komisije kojima se osporava pravo Hrvata iz Sarajeva i Tuzle i Bošnjaka iz cijele Hercegovine da budu birani u Federalni dom naroda. Struka je jasna. CIK, očigledno kažu, radi pod političkim pritiskom i materijale namjerno plasiran u javnost kao sredstvo pritiska za ostvarivanje plana HDZ-a da zadrži kontrolu kluba Hrvata. Objašnjenja predsjednice CIK-a Irene Hadžiabdić da su sporne materijale radile stručne službe CIK-a bez znanja članova ove institucije je malo vjerovatno, smatraju stručnjaci. Malo je vjerovatno da bi bilo ko iz CIK-a samo inicijativno pravio akte koji su u suprotnosti sa Ustavom Federacije. Postoje stručne službe, ali one rade zajedno sa Centralnom izbornom komisijom. To bi bilo neko pravilo, naročito jer se radi o bitnim stvarima kada je u pitanju izborni zakon. Indikativno je da predsjednica CIK-a ne želi provesti istragu kako su sporni materijali procurili u javnost, ali to da iz CIK-a odbijaju objaviti druge materijale za koje je Hadžiabdić javno ustvrdila da postoje i da su u skladu sa Ustavom Federacije. Zato, kažu analitičari, postoji osnovana sumnja da je sporni materijal ciljano pušten u javnost i da je riječ o političkom pritisku na CIK, ali i učesnike pregovora o izmjenama izbornog zakona. A evo, iskoristit ću priliku da smo mi to baš na Dnevniku TV1 prije mjesec dana rekli, dakle, ovo je uopće plan C da ovladavanjem CIK-a propagira svoj prijedlog. A taj pritisak je od uvijek postojao, pa i u moje vrijeme dok sam ja bio, ali ponovno napominjem, to se može očekivati od političkih stranaka, naročito u Bosni i Hercegovini, jer su one interesne grupe, ali uvijek problem ako se podlegne takvom jednom pritisku. U CIK-u niko nije bio spreman za davanje izjava. Ipak, kolumna Suada Arnautovića u oslobođenju jasno pokazuje da svi ne dijele stavove napisane u radnim materijalima, ali ne misle da bez izmjena izbornog zakona može doći do blokada u konstituisanju vlasti. Prema Arnautoviću, na to jasno ukazuje presuda Ustavnog suda iz vremena kada se također pokušala blokirati popuna Doma naroda. Prema tome, ta prijetnja kako se nakon izbora neće moći konstituirati organi vlasti ničemu ne vodi, jer sadašnji organi vlasti moraju nastaviti u kontinuitetu funkcionirati kako bi se osigurao kontinuitet vlasti i stalnost parlamenta u državi, jer nemogućnost konstituiranja tijela nakon izbora ne smije utjecati na mogućnost izvršavanja vlasti, a time i na funkcionalnost države. U kolumni Arnautović ističe da svako sprječavanje toga treba biti predmet nadležnih pravosudnih i istražnih institucija. S druge strane, Arnautović ukazuje na obavezu CIK-a da svoju eventualnu odluku uskladi sa Ustavom Federacije. U Domu naroda bit će najmanje jedan Bošnjak, jedan Hrvat i jedan Srbin i svakog kantona koji imaju najmanje jednog takvog zastupnika u svom zakonodavnom tijelu apsolutno mora biti prenesena u meritum odluke CIK-a BiH, odnosno to ustavno rješenje mora se suštinski odraziti u odluci Centralne izborne komisije BiH u vezi sa izborom delegata u Domu naroda Parlamenta Federacije. Stručnjaci CIK-u osporavaju mogućnost donošenja konačne odluke, ali kritikuju ponašanje međunarodne zajednice koje ne bi smjelo odstupati od osnovnih principa međunarodnog prava. Ona je dužna tu analizu napraviti i dostaviti parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine koja jedina može mijenjati izborni zakon Bosne i Hercegovine na osnovu čega se i vrši popuna Doma naroda u Federaciji. Mene recimo začuđuje da europska delegacija ovdje u Bosni i Hercegovini ne propagira presude Europskog suda iz Strasbura za zaštitu ljudskih prava u 4 predmeta protiv Bosne i Hercegovine, kao što su Sedić, Vinci, Zornić, Pilav i Šlaku, koji bi trebali biti pravni osnov za njihovo djelovanje ovdje. CIK je danas imao svoju redovnu sjednicu, ali se popunom Doma naroda nije bavio. Sigurno je da priča na ovome neće biti završena.